prerađivati, ne? Ajme malo dječice, samo malo, samo da uđu. Idemo stavno. Posta, kako posta, ovdje dva ide. Pa je dodatno posta. Ako je skrođen, Došli ja ti pomjanči sami se pridrugume. Mučenikom radovani je ide troje trojica. Gospode Bože naš slavom i čašću vjenčaj, Gospode Bože naš slavom i čašću vjenčaj. Mučenikom radovani je ide troje trojica jedinorodna. On je ide stane pored njega tamo stane. Još tako. Moram prvo. Izvini, Batiniću, nisam znala. Ali, vidimo li?